ću vam jednu vrlo neobičnu, ali istinitu priču. Tu priču ispričali su mi leptiri i bumbari koji su veliki prijatelji cvijeća. Svake godine cvijeće priređuje svoj veliki raskošni plest do zore. To se događa svake godine u isto doba. Samo mi ljudi teško doznajemo točnu noć i mjesto plesa, jer cvijeće je tajanstveno i sami znate da nikada ne govori. Te noći cvijeće se priprema za taj ples. Kroje se šarene haljine, nježni ukrasi i čudnovate kape, a uzorke iz dalekih krajeva donose i montiri na svojim krilima. Ja sam Ruža, kraljica cvijeća. Ja na plesu uvijek zablistam u svome nježnom ruku, kojega još pospijem opojnim mirisom. Mislim da ću i ove godine biti najljepša na plesu, kako i doliko jednom kraju. Ni ja se ne mogu postiditi svojim izvodom. Ove godine zabrala sam odrednu ljubičastu boju. Jednu letni šapu me da ću ja biti najljepša. A ja ću doći odjeviti u bijelu kao mila ili mlada nevista. Tu sam i ja, prekrasni tulipan. Ovo su moji prijatelji. Pitki, zumbuli, mirisni i orgovan. Mi smo već spremni za sutrašnji ples gdje ćemo i mi zablistati u svom novom ruku. Vi sigurno poznajete sveto cvijeće. Pravo ste ga u šumama kupovali kao dar za rođendan i sve je mirisalo u vašim vazbi. Ali postoji cvijet koji se ne prodaje po trgovinama, ne pere se na proljetnim šumskim šetnjama, ne miriše lijepo i nitko ga ne voli. Pa čak ni večeras, kada su svi radosni, on tuguje u jarku. Pa ja ne mogu vjerovati.
prozračnoj pamučnoj haljinici, maslačak ode na ples. Pogledajte, pa to je maslačak! Kako ima prekrasnu haljinu! Maslačak je najljepši! Da! Maslačak je najljepši! Dođi, dragi prijatelji, da pleši s nama. Te noći, glazba je bila krasna. Životinje su se umirile, čušujući svoju ljubavnu pjesmu. Čak i postanala djeca u koljevkama prestala su plakati. Maslačak je bio sretan i radostan.